U posljednjih 10 godina klub ljubitelja palačinaka i udruženja kuhara pokrenulo je obilježavanje Međunarodnog dana palačinaka koji u svijetu traje već preko 500 godina. Mi smo imali cilj da se promoviraju proizvođači hrane, da se promovira kultura ishrane kroz palačinke. Palačinke su jedno jelo koje se priprema svugdje u svijetu. Mi smo uspjeli, naravno, jedne godine smo oborili Guinnessov rekord gdje smo napravili 13-14 hiljada palačinaka za 8 sati. To je jedna jako uspješna priča koja obišla svijet. Naravno, putem FERE, putem novinskih agencija koji su prenijeli tu vijest. Jako je važno da se čuje za Bosnu i Hercegovinu i kroz palačinke, između ostalih stvari. I ove godine smo napravili obilježavanje Međunarodnog dana palačinaka kroz jednu lijepu priču, pripremu palačinaka za vrtiće, radili smo u vrtićima i radili smo danas za FENU koja je jako važan faktor u promociji naših aktivnosti i udruženja kuhara i kluba ljubitelja palačinaka.